Da vas raduje internacionalizacija ovog pitanja kako provodi predsjednik Republike na taj način da ucjenjuje međunarodnu zajednicu ako ne promijeni ili ne uteče na promjenu izbornog zakona u BiH, da će onemogućiti ili da Hrvatski sabor treba onemogućiti primanje Finske i Švedske u NATO. Dakle, ucjena. Nije to ucjena, ja to govorim godinama. Dakle, ja sam počeo publicirati 2009. godine najintenzivnije upravo o hrvatskom pitanju BiH, to je već punih 13 godina, gdje su objavljene četiri velike knjige tekstova od kojih se bar jedna petina tiče Bosne i Hercegovine. Dakle, 13 godina to govorim da se Hrvatska mora prestati ponašati kao kolonija kojom upravljaju briselske čate, a početi djelovati kao samostalna, neovisna država, punopravna članica NATO pakta, kasnije Evropske unije. Dao sam otprilike ovu prispodobu već u javnosti. Kako izgleda ova situacija? Naravno da nemamo ništa protiv toga da bilo koja zemlja koja samostalno i dragovoljno odluči da želi pristupiti NATO paktu i koja zadovoljava uvjet ili pristupni put Evropskoj uniji da uđe. Međutim, riječ je o vrlo složenim strukturama. A struktura je cjelina koja nije puki zbroj dijelova, nego i njihovih međusobnih odnosa. Dakle, zamislite jednu veliku zgradu, vrlo komplicirane strukture i statike, sa puno stanova, koja ima jedan statički problem dolje negdje u donjem desnom kutu zgrade, za koji se zna. To je ova situacija Hrvata u Bosni i Hercegovini. I sad vam netko dolazi sa prijedlogom da se još dva stana za neke dobre ljude i drage susjede nadograde na toj zgradi. Čemu je problem u tome? Ja se kaže, naravno, u redu, vrlo rado. Ali ajmo riješiti ovaj statički problem koji narušava i cjelinu. Je li doista najrelevantnijim faktorima europske politike važnije politički iskorijeniti Hrvate u BiH nego primiti Finsku i Švedsku? Je li problem primijeniti odluku Ustavnog suda BiH? Je li problem držati se mirovnog sporazuma, krhkog mirovnog sporazuma koji je okončao grozan rat? Nijedna strana nije bila presretna, kao i sa svakim kompromisom, svi su malo nezadovoljni, pa tako i Dayton. Ali ljudi, on je zaustavio rat. Kako nazvati politiku koja bi raskopavala mirovni sporazum, a bez konsenzusa svih strana koje su ga postigli? To je zločinačka politika. Rekao sam to već javno i ponovit ću. Konkretno, njemačka politika prema BiH je ili idiotska, ili zločinačka. Zašto idiotska? Benjamin Kalaj, austro-ugarski upravitelj u Bosni i Hercegovini, prije više od 130 godina pokušao tamo provesti ovo što bi rekli danas građanski koncept jedne bosanske ili bošnjačke nacije. Koncem 19. stoljeća. Nije uspio jer je već tada bilo prekasno. Već se tada jasno formirale dolje tri političke nacije. E sad zamislite, prođe 130 godina, prođe cijelo 20. stoljeće sa dva svjetska rata koji dodatno učvrste ta tri identiteta. Prođu ratovi 90-ih. I sad neko misli da to može provesti u Bosni i Hercegovini. To samo idiot može misliti. Da će Srbi reći, a da, u pravu ste, evo, mi nismo više Srbi, nego mi smo Bosanci, pravoslavci, to ćemo biti, ili Hrvati će reći, mi smo Bošnjaci, katolici ili kako već treba. Jel se slažete da to samo idiot može misliti da će se to dogoditi? E sad, ako nisu idioti, onda su zločinci. Osobno sam, kao maloljetnik, prošao taj rat u Mostaru. Mi smo svi isfrustrani tim ratom. I sad gledaš nekoga ko raskopava mirovni sporazum jednostrano, bez dogovora svih. Pa taj zločinac. Dakle, ponovit ću još jednom. To je ili idiotska politika, ili zločinačka. A nećemo pristajati ni na jednu ni na drugu. Stvara se dojam u hrvatskoj javnosti da bi to bio potez bez presedana. Kao uvjetovati nešto nečim drugim. Istraživao sam malo prekjučer, ne znam, u pola sata nađem 8 primjera. Evo, ukratko sam. 2020. Poljska i Mađarska su blokirali usvajanje proračuna EU zbog uvjetovanosti korištenja sredstava EU budžeta novim pravilima o vladavini prava. U rujnu 2020. evo zgodan primjer. Cipar je uložio veto na sankcije Lukašenku i još 40 bjeloruskih dužnosnika. Kakve veze ima otok dole Cipar i gdje je gore Lukašenko? Zašto oni uvjetuju? O čemu je riječ? Evo o čemu je riječ. Cipar je uvjetovo skidanje veta, te kad njegovi partneri iz EU-a poduzmu mjere protiv aktivnosti Turske u Sredozemlju po pitanju istraživanja nafte i sigurnosti. Litva i Latvija su oštro prosvjedovali tada protiv Cipra, međutim, veto je urodio plodom.
Njemačka i neki drugi zaštitnici Turske su popustili i založili se za oštre kaznene mjere protiv Turske ako nastavi sa tim bušenjem koje je smetalo Cipar. Ponovit ću još jednom, Cipar, problem sa zemljom koja je izvan EU, Turska tu nešto buši, Lukašenko i veto Lukašenko. Jeste li čuli za ovo? 2018. Nizozemska uložila veto na otvaranje pregovora EU s Albanijom i Sjevernom Makedonijom. Nizozemska je 2016. uložila veto na sporazum o pridruživanju Ukrajine Evropskoj uniji nakon referenduma. Da ne govorimo o vetima Bugarskoj i Rumunjskoj po pitanju Schengena. Zatim Nizozemci i Francuzi su prije početka stavljali veto na Sjevernu Makedoniju, prije Bugara, to se zaboravlja. Pazite, Nizozemska, dakle, stavlja veto na sve živo, na Ukrajinu, na Schengen, Bugarske i Rumunjske, na konstitutivne narode u BiH, ustavnu kategoriju, na Albaniju. Krajem 2016. naš veliki prijatelj Charles Michel, tadašnji premijer Belgije, stavio je veto na trgovinski sporazum između EU i Kanade, što je izazvalo bijes u Evropskoj uniji, ali kao što vidimo, Charles Michel je danas predsjednik Evropskog vijeća. Pa bi to bila poruka Andreju Plenkoviću, da mu ništa neće biti, da možda ne riskira briselsku karijericu ako svojevremeno se stavi u zaštitu hrvatskih nacionalnih interesa mimo onoga što trenutni diktat Brisela traži. Šesti primjer. Francuska je prijetila vetom, ako taj sporazum s Kanadom, zanemari klimatske promjene, pa su u zadnji čas išle mijenjati neke stvari unutar sporazuma urodilo plodu. U veljači 2016. sedmi primjer. Grčka, suočena s ogromnim migrantskim valom, je natrala članice EU da otvore svoje granice migrantima. Prijetilo se tada da će svaka zemlja samostalno odlučiti koliko će ih primiti i zatvarati granice kad hoće. Grčka je žela da se kolege iz EU obvezuju da će svoje granice držati otvorene za izbjeglice ili će staviti veto na nastavak pregovora s Ujedinjenim kraljevstvom za vrijeme Brexita. Koja je tu izravna veza sad dogovora o modalitetima izlaska Ujedinjenog kraljevstva i Grčke? Nikakva izravna. I riješilo se. Isto Ujedinjeno kraljevstvo je stavilo veto svojevremeno zbog izlaza govedine na neke druge stvari. To su sve primjeri veta kojih ima jako mnogo i mogli tako do jutra nabrati, ali to nije ono o čemu zapravo ovdje govorimo. Kako nije? To što ste vi rekli, rekli ste prva rečenica da to nije ucjena, a zatim ste opisali klasični scenarij ucjene. Ali mi ovdje govorimo o nečem drugom, mi ovdje govorimo o trenutku kad je rat u Ukrajini. Predsjednik Republike je odbio potpisati pismo nekoliko predsjednika istočne Europe koji su htjeli ubrzano davanje statusa u Ukrajini u trenutku kad se u njoj vodi rat, kako bi se time pokazala podrška Ukrajini u jednom doista dramatičnom, teškom trenutku kad tisuće ljudi pogibaju. I Hrvatska se u tom trenutku nađe kao ona koja remeti taj plan. To je nastavak tehničkog istog scenarija. Dakle, Hrvati u BiH dolaze ovdje kao nekako potkusurivanje nekog posle drugog scenarija, nemaju veze s tim. Predsjednik Republike o tome govorio 5 dana prije ruske invazije. Govorio je da invazije neće biti, govorio je da je širenje NATO-a zapravo bilo apsolutan napad na Rusiju, da će se on suprotstaviti svakom daljem širenju NATO saveza, bez ikakvog spomena BiH. Ovo je kasnije uglavljeno BiH, ovako, sigurno nije u tom trenutku nikakve veze s tim. Predsjednik trenutni Republike je punoljetna osoba, to njega pitajte kad vam da odgovor, on nije naš kandidat. Ili pitajte predstavnike njegove političke opcije čiji je kandidat bio i što izvrši. A vi prihvaćate taj scenarij? Ne da ga prihvaćam. Ja ga 13 godina javno propovjedam i zalažem se za njega. Ponovit ću da se Hrvatska... Kad je Ukrajina napadnuta i kad je scenarij... Ja ću ponoviti još jedno. Je li važnije tim briselskim, berlinskim i kojim već faktorima, je li njima važnije politički eliminirati Hrvate u BiH ili postići maksimalan okvir sigurnosti prema istoku u situaciji rata, to jest agresije Rusije na Ukrajinu? Zar im je toliko važno politički eliminirati Hrvate u Bosni i Hercegovini da su spremni ne učiniti sve što se može da taj bedem prema istoku NATO bude što jači? Promatram ovo ovako. Ponovit ću još jednom, naša moralna pozicija u odnosu na Bosnu i Hercegovini je kristalno čista i čvrsta. Ne tražimo ništa za Hrvate, što ne tražimo i za druga dva naroda, to što tražimo je da se poštuje Washingtonski, Daytonski mirovni sporazum i presuda Ustavnog suda BiH. Nikakve bilateralne ucjene kakva je radila
Slovenija Hrvatskoj ili eventualno neke koristi na ovim primjerima sitni osobni čar koji smo mogli vidjeti. Ali sudjelujete u scenariju predsjednika Republike koji koristi klasične pro-putinovske argumente, sve kremanske argumente koje oni koriste, on upotrebljava i vi se sad nalazite u tom scenariju. Ako je obrana ravnopravnosti Hrvata u BiH pro-putinovska politika, onda sam ja pro-putinov čovjek. A to nema veze jedno s drugim. Dakle, to je manipulativno dovođenje u vezu stvari koje su apsolutno nisu ni u kakvoj korelaciji. Ponovit ću još jednom, ako je njima važnije politički eliminirati Hrvate u BiH nego primiti Finsku i Švedsku, onda nek ne primaju Finsku i Švedsku. Finska već za sljedeći tjedan najavljuje odluku vjerojatno ulasku u članstvo NATO, ako dođe taj pristupni odbor, dakle u Saboru, moće se postaviti glasati protiv toga? Sigurno nećemo glasati za. Pri čemu želim naglasiti još jednom, da ako Finci to žele ući u NATO, da mi smo apsolutno za to. Ali ponovit ću još jednom, u toj složenoj arhitekturi mi imamo jedan veliki statički problem dolje u temeljima koji moramo na opće dobro svi zajedno riješiti kako bi se mogla još dva stana nadograditi. Da spisuju se izbori idući tjedan, kako se stvari Hrvati? Ovaj tjedan, preko sam se raspisuju. Kako bi se trebali postaviti Hrvati? To bi bilo oportuno. Pozivam vas sve na okrugli stol, bit će vrlo korisno, dobit ćete i neke materijale, jer puno ljudi uopće nema pregled što su Berijevi amandmani, što su Petrićevi amandmani, što su domovi naroda. Dakle, probat ćemo doista koliko je moguće koncizno to objasniti i imamo tu ljude iz terena objasniti sve političke aspekte. To nije jednostavna odluka. Ako vi pogledate vladajuće, oni daju potpuno kontradiktorne izjave. Predsjednik vlade Plenković, primjerice, prije malo više od dva mjeseca je izjavio sljedeće, citiram, 17. veljače u Briselu. Ključno je na iduće izbore ići s novim izbornim zakonom kojim će se omogućiti legitimno predstavljanje, a ne ići u izbore po svaku cijenu. Ne treba ići u izbore prema starom zakonu. Plenković prije malo više od dva mjeseca. Ne treba ići u izbore po starom zakonu. Prekosutra će biti raspisani izbori po starom zakonu. Dakle, Plenković, osim ako nije doživio neko potpuno obraćenje u glavi, tvrdi da ne treba ići na izbor. Goran Grlić Radman jučer javno kaže da treba ići na izbor. E sad, za razliku od ovakve potpuno neozbiljne i u samima sebi kontradiktorne izjave, ovisno o tome trebali mazati oči malo u tom trenutku Hrvatima u BiH, trebali se ulizivati dijelu biračkog tijela ili treba klimnuti glavom pred nekim čatom iznad čate, vam daju potpuno kontradiktorne izjave. Za razliku od takvog pristupa, ovo su vrlo ozbiljne stvari i mi smatramo da svi relevantni faktori, ne samo politički sada, nego i kulturni, sveučilišni, javni, crkveni i svaki drugi, moraju u sljedećem razdoblju ozbiljno zajedno prodiskutirati i postići konsenzus oko toga da li bojkotirati izbore ili uključi se u taj izborni proces, a onda nakon njega pokušati mijenjati stvari. To su vrlo ozbiljna pitanja i po meni, oni koji trebaju tu izreći pravorijek su oni. Dakle, naše stajalište prema Hrvatima u BiH je kristalno jasno. Hrvatska treba pružiti maksimalnu potporu interesima Hrvata u BiH onako kako ih artikuliraju njihovi legitimni politički predstavnici. Dakle, mi ne želimo biti tutori i govoriti republikancima dolje HDZ u BiH bilo kome sutra, vi trebate to i to, mi ćemo vam stajati to i to. Ne. Postignite konsenzus, dogovorite se što je hrvatski interes, mi ćemo ga maksimalno stajati. Mogu vas zamoliti, počinje nam okrugli stol, dolaze i gosti. Ajde, pa ćemo nastaviti, možete tamo. Ajde.